Zanimljiva je ljestvica treće hrvatske nogometne lige Istok nakon odigrana 23 kola iz razloga što se na njoj vode tri troboja koja se bore kako za prvo mjesto pa za pozicije koje možda vode u jedinstvenu treću ligu i na kraju tko će napustiti ovo natjecanje. Tako su na vrhu tri kluba koja su u borbi za prvo mjesto, dok Vukovar ima bod prednosti u odnosu na Zrinski iz Jurjevca. Nije daleko niti Belišće na trećoj poziciji koje zaostaje 5 bodova za vodećim. Zbog dobivanja licenci za viši rang i kvalifikacija, te hoće li status drugoligaša zadržati Vinkovačka Cibalija i Brsk iz Bijelog Brda, moguće je da i četvrto mjesto vodi u jedinstvenu treću ligu koja kreće od jeseni. Stoga se i za tu poziciju bore tri kluba, i to Marsonija, Požeška Slavonija i Đakovo Kroacija. Na dnu poretka su također tri ugrožena sastava, od kojih će samo posljednji ispasti iz lige. To su Darda, Naški iz Našica i Slavonac iz Bukovlja, koji će sutra na domaćem terenu od 16.30 ugostiti Bedem iz Ivankova. Za razliku od jesenske polusezone, Mario Petrović sada ima puno kvalitetni igrački kadar. Pa normalno, normalno. Vidjeli ste da sada sa Miške, na primjer, ljudi kažu, joj, star ne može, kažu i za Luku Modrića, star ne može, pa vidite šta ljudi rade, tako je meni Miške ovdje. Čovjek kad je primi, zagradi, op, to su igrači koji rješavaju, koji daju prednost, koji guraju ove mlade i s njima 4-5 koji sam doveo, sigurno imamo kvalitetu puno veću nego što smo imali u prošloj polusezoni. U prošlom kolu Crveni iz Bukovlja osvojili su super važne bodove na gostovanju u Dardi, s kojima su se od Naška odvojili na 3 boda, dok su se Barancima približili na 2 boda za ostatka. Tu pobjedu Slavonac želi potvrditi sutra u Bukovlju protiv momčadi iz Ivankova, koja se na ljestvici nalazi u sigurnoj sredini na 10. mjestu. Protiv Bedema Mario Petrović ne može računati na Luku Dupca, Verona Đakovića i Marka Mića. Sa ovim dečkima koji su došli, znao sam nekolicinu i kažem, nema tu puno filozofije, nogomet je jednostavan, ako se igra jednostavno, svi dečki se moraju podrediti tome, i ako mislim da Slavija je tu najsigurnija od svih, ovo sve ostalo će se biti što se kaže do zadnje kola, ali moram se osvrnuti na segment koji će sigurno utjecati na to, sve to suci koji su prošlo kolo odigrali vrlo važnu ulogu, Orijovcu po meni, ali kažem, evo, mi ćemo pošteno, pa sigurno do zadnje kola kako bude, evo. Pred Marsonijom je sutra zahtjevno gostovanje kod Đakovo Kroacije, koja joj je izravni protivnik u borbi za četvrtim mjestom, te za Brođanima zaostaje 3 boda. Niti na ovoj utakmici Robert Špehar neće imati sve igrače na raspolaganju, dok će mu najviše nedostajati visoki stoper Lukas Rošić, koji je protiv Požeške Slavonije u prošlom kolu zaradio nepotrebni crveni karton. Mi idemo od utakmice do utakmice, evo. Ovo je 6. kolo, mi za sad imamo samo jedan poraz, 3 pobjede, 2 neriješeno. Mislim da ova ekipa ima isto svoje probleme, znamo i svi. I nikad nismo kompletni, nismo bili ni danas, nećemo biti, evo, zbog ovog kartona ni sljedeću utakmicu derbiju, ali kažem, uvijek složimo ekipu i stavljamo i ove mlade. Mislim da stvarno borbenost, mislim da je bilo i dobra faza igre. Uz Rošića u Đakovu Špehar neće imati Ivana Olića, Mihajla Marića, Josipa Brnića i Silvija Mihića. Za nastup je upitan najbolji klubski strijelac Marko Žuljević, koji je protiv Slavonije zbog ozljede ranije morao napustiti igru. Nadam se da će tako i nastaviti, da će biti sve ok sa zdravljem. Malo sad ne znam kako će proći ovih dana, nadam se da će biti sve ok. Izašao sam jer sam se malo ozlijedio, ali odlično igramo i nadam se da će tako sve nastaviti. Okrećemo se odmah Đakovu, Kroaciji, idemo tamo boriti se, nemamo šta izgubiti i siguran sam da se vraćamo sa bodovima, najmanje jedan bod. Svaki igrač fali, pogotovo takav iskusni, visoki, jaki igrač u stoper, ali imamo tu Mirkovića koji sigurno ga može zamijeniti i s kojim ne gubimo puno. Uz Marsoniju i Đakovo Kroaciju u borbi za to četvrto mjesto je i Požeška Slavonija, koja cijelo prvenstvo igra u gostima. Prvo su bili domaćini u Velikoj, pa u Kutjevu, Pleternici i sada igraju na takozvanoj rekreaciji, na kojoj svoje utakmice igra međužupanijski ligaš Požega. Slavonija je licencu za nastupom u višem rangu natjecanja zatražila za stadion u Velikoj. Mi smo zainteresirani, mi ćemo se boriti do kraja za to četvrto mjesto koje u nekim naznakama možda i vodi. Svjesni smo bili da se treće mjesto ne može stići, ja to objektivno gledam, mislim da je 10 bodova jako velika prednost, da bi bilo neozbiljno
može se reći optimistički, ali neozbiljno reći da se to može stići, ali za četvrto mjesto ćemo se boriti sigurno do zadnjeg kola. Kažem, prijavili smo stadion u Velikoj koji apsolutno zadovoljava i ako budemo izborili četvrto mjesto, a četvrto bude vodili, mi ćemo sigurno ići u tu ligu. U nastavku sezone momčad Dalibora Bognara na Požeškoj rekreaciji ima sve pobjede, dok su bez uspjeha u gostima. Naime, poraženi su u Jurjevcu i od Marsonije, dok su u gostima bod uzeli samo u Našicama. Za plasman na četvrto mjesto moraju popraviti igru u gostima. Prva polusezona je bila obrnuta. U gostima smo odlično igrali, kod kuće nikako nismo mogli doći do bodova. Sad je krenulo malo drugačije. Opet kažem, igrali smo u Velikoj, sad smo prešli u Požegu. Uvijek je u gostujuću utakmicu teško ući, pogotovo Marsonija, pogotovo Brod, uvijek je Brod bio onako temperamentni od nas. Meni je žao što nismo uspjeli nekakve dobre bodove izvući, ali opet kažem, čestitam Marsoniji na pobjedi i nadam se da će moja ekipa u gostima idući put bolje igrati. Prema tome, pred nogometašima u trećoj ligi Istok još je 10 utakmica i puno bodova na raspolaganju, tako da će do kraja biti zanimljivo pratiti ovo natjecanje.